Evo da vam predstavim Solar Lighter. To vam je upaljač za cigarete palit na sunce. A da vidimo kako to izgleda. Znači, solar lighter je od plastike. Ima malu uvalicu i antenu u sredini za federom. Znači, evo cigareta. Mi smjestimo u sredinu. Puhnemo malo duhan. Evo to. I to je to. Vrijeme vani je malo oblačno, nije ni tako vruće, ali kak se vidi, sunce probija. Evo, malo vjetar piri. I sad se mora svjetla točkica na vrhu cigarete pokazati, znači svjetlo se komprimira na vrhu cigarete. Evo, počelo se dimiti. Znači, dovoljno je i malo sunce. Evo, sad sam ga malo pomarko, moram ga vratiti na centar. Evo ga. U centar. Palio cigaretu bez plina i bez išta, samo na sunce. Znači, mogu preživjeti u prirodi bez opaljača. Moram reći, ova stvar će super.